Generala Gotovine ćemo se malo kasnije dotaknuti, ali recite mi po vama, da li je veća opasnost Zapadni Balkan ili Europska unija? Što se Hrvatske tiče, to je prije svega nama je suđen Zapadni Balkan. Do dana današnjeg su potpisani mnogi sporazumi i Zapadni Balkan je ne samo tehnički termin, nego politička činjenica. On je strašno opasan za Hrvatsku jer nas vraća u one integracije iz kojih smo jedva pobjegli. I tu cijenu smo platili vrlo visoku. A vlast ove, dakle prošla vlada i vlada prije te, su bez ikakve nervoze, bez ikakvih ozbiljnih rasprava ušli u taj projekt, potpisali brojne sporazume, a tek iza toga je negdje kao obećanje od Europske unije. Mi iz Jedino Hrvatska smatramo da za Hrvatsku nije dobro niti Zapadni Balkan, niti Europska unija, pogotovo ne uz cijenu koju je Hrvatska država, odnosno vlast, prihvatila platiti. Vrhunac protivnicima Europske unije do sad je bio sir i vrhnje. Koji su razlozi vašeg protivljenja ulaska Hrvatske u Europsku uniju? Sir i vrhnje je zapravo ridikuliziranje te cijele priče i mislim da je takva kampanja, koliko god možda je bila dobra namjera onih koji su tu kampanju započeli, je bila vrlo štetna. Jer skreće stvari sa bitnih stvari. Mi u Jednoj Hrvatskoj smo napravili jedan ozbiljan projekt sa čitavim nizom stručnjaka iz različitih područja gdje smo pokušali analizirati dobre i loše strane ulaska u Europsku uniju. Jer ne može se reći da je sve ili samo dobro ili da je sve samo loše. Ima i jednih i drugih argumenata. I kad se radi bilanca, onda je zaključak, naš zaključak, da je daleko više loših događanja i loših posljedica u odnosu na one dobre. Mi smo grupirali te posljedice u tri skupine. Prva su politički razlozi, odnosno političke štete, drugo su gospodarske štete i treće su institucionalne štete. Najsažetije. Politička šteta je sadržana u ispunjenju takozvanih političkih kriterija. Glavni politički kriterij je bio suradnja, bezuvjetna suradnja sa Haškim sudom. I to ostavlja trajne i pogubne posljedice. Vidjeli ste kako se vlast iščuđava na presude ove četničkoj trojici u Vukovaru. Kako će se tek iščuđavati kad krenu dolaziti presude protiv Hrvata koji su u Haagu. Druga grupa posljedica su gospodarske. Što smo mi do dana današnjeg dobili od Europske unije, odnosno koje su to koristi? U zadnjih 7 godina vanjski dug Hrvatske je sa 10 došao na 30 milijardi. Robni deficit, dakle uvoz u Hrvatsku je za 8 milijardi eura veći od izvoza. Od toga je 2 milijarde eura hrana. Ukinute su sve carine, sve carinske barijere. Brojna hrvatska proizvodna poduzeća propadaju, dok je prije 2000 stvar bila bitno drugačija. Treća grupa šteta i rizika i opasnosti su takozvane institucionalne štete, jer vlast prešućuje činjenicu da je u novom ugovoru o funkcioniranju Europske unije da su preuzeti brojni elementi iz neuspjelog ustava, a jedna od ključnih stvari je način odlučivanja. Utvrđeno da će se odlučivati većinom od 55%. U takvoj većini o čemu Hrvatska može odlučivati, ili kad Sanader kaže da će Hrvatska biti za stolom na kojem se odluči. Neće Hrvatska biti za stolom na kojem se odluči, jer tamo će biti svega 12 od 750-ak zastupnika u Europskom parlamentu. Oni ne mogu odlučiti ni o čemu. Sastav Europske komisije će biti drugačiji. Opet će biti strukturirano na način da će glavni resori, odnosno većina resora dolaziti iz većih zemalja, manje zemlje će biti uopće tamo zastupljeni. I kad to sve zbrojimo, naš zaključak je nedvojbeno da su štete daleko veće od neke potencijalne koristi.